Pozdrav poštovani gledalci. Danas imamo malo čudan video. Mnogi gledalci ovo neće povjerovati. Pitate se sigurno što ja ovo držim u ruci. E pa vjerovali ne, ovo vam je obična alufolija kojom umotavate sendviče kad idete na piknik, to jest na izlet. O čemu se tu radi? Evo. Znači uzmete foliju i ako imate neko bolno mjesto na svom tijelu, vi jednostavno tu foliju stavite na to oboljelo mjesto i učvrstite da vam ne bi spalo. Recimo, ako vas boli zglobovi ruku, jednostavno stavite ovu foliju na zglobove ruku, na nogu. Boli vas koljena, a vi uzmete foliju, fino stavite, samo je malo problem što to trebate učvrstiti, znači ide na golo tijelo. E sad, mana ove folije je to što ona malo bocka kad stavite direkt na tijelo. Ja nisam probao kroz odjeću. Znam da djeluje direktno na tijelo kad se stavlja. E sad, da li djeluje i kroz odjeću, to ne znam, nisam eksperimentisao. Ovu foliju sam kao prvo isprobao na sebi. I došao sam do spoznaje da veoma otklanja bolove. Znači, u velikoj mjeri otklanja bolove. Također sam eksperimentisao s ovom folijom na drugim ljudima. Naime, ispričat ću vam jedan slučaj. U stvari, prvo da vam kažem, zbog čega ova folija pomaže? Ova folija pomaže prije svega zbog toga što ona privlači energiju, to jest orgonsku energiju koja nas okružuje. Znači, povećava energiju, tu ljekovitu koja se nalazi u našem okruženju. Znači, orgonsku energiju. To je nešto na principu slično kao što radi piramide. E sad, šta sam ja uradio? Na jednoj osobi sam, što bi se reklo, bio je to kao eksperiment. Kako sam povećao dejstvo ove folije? Osobe koje se bave bioenergijom mogu povećati dejstvo ove folije. Naime, ja sam energetizovao ovu foliju da ima još jače dejstvo. Jedna osoba je naime imala problema sa sluhom, nije dobro čula. I ja sam njoj energetizovao, ja mislim, jedno 2 metra folije da je bilo i ona je koristila te komaće i stavljala je ovako na uši. I poslije nekog vremena kad sam ja ponovo sreo tu osobu, vjerovali ne, njoj se sluh u potpunosti oporavio. Eto, nema puno mudrovanja oko ove folije, svi možete koristiti i što je najbitnije, ne može vam naškoditi. Može vam samo koristiti. Pokušajte, vjerujem da će mnogima uspjeti. Veliki pozdrav, Raja. I nemojte zaboraviti subscribe i like ako vam se ovaj video svidio. Veliki pozdrav.